Naša tablica praćenja troškova uvelike će nam olakšati prilikom izvještavanja. Da bi troškovi na projektu bili prihvatljivi, sve ih moramo prikazati donatoru i čekati odobrenje. Kada se radi o plaćama, donatorima šaljemo obračunske liste plaća, dokaz da je ukupna plaća isplaćena još putem JOPPD obrasca, izvode s banke preko kojih se vidi da je novac plaćen i potrošen i naznačavamo udio u plaći koji tražimo po ovom projektu. Da je osoba taj postotak radnog vremena radila, dokazujemo pomoću timesheetova. Isto tako, za svaki račun koji prilažemo, za svaki honorar, za svako događanje, donatorima najčešće šaljemo apsolutno sve račune uz dokaze plaćanja, bilo da su to isplatnice iz blagajne ili sa žiro računa izvodi, da je trošak plaćen. Na SF projektima sve unosimo u aplikaciju na internetu, a dokumentaciju skeniramo i šaljemo na CD-u. SF projekte izvještavamo direktno u internetskoj aplikaciji na ovom linku zns.potporaplus.hr. Odmah nam se otvori prijava korisnika, korisničko ime najčešće je OIB naše organizacije, ova lozinka, ulazimo u sustav. Sada ću vam pokazati kako zapravo izgleda pisanje tromjesečnog izvještaja. Evo idemo odmah na financije. Na SF projektu nije dovoljno samo reći koji je ukupni udio plaće određene osobe. Za tu osobu moramo troškove plaće unositi po elementima. Da bismo kvalitetno mogli po elementima unijeti troškove plaće, moramo imati dobro napravljeno izvješće o radu. Ovo je primjer izvješća o radu. Ovo su službeni obrasci nacionalne zaklade. Tu imamo neke opće podatke. Onda već imamo napravljen kalendar sa upisanim praznicima i vikendima. Sada u taj izvještaj o radu upisujemo koliko sati smo radili na određenom elementu. Evo, ova osoba radila je u taj utorak drugog 8 sati na elementu P1. Tu moramo detaljno opisati provedbene aktivnosti. Ovo čak zapravo ne bi bilo ni dovoljno, treba ih baš lijepo detaljno opisati. Onda je drugi dan radila 5 sati na elementu 2. Ostalo je radila na nekom drugom projektu. U svakom slučaju nam je bitno, ako osoba radi na puno radno vrijeme, da je zbroj rada na projektu i na ostalim poslovima uvijek 8. Kasnije će nam biti bitna ukupna radna satnica za taj mjesec. To je u ovom mjesecu od 22 radna dana po 8 sati broj 176. I onda će nam jasno biti jako bitno koliko je osoba vremena radila u kojem pojedinom elementu. Evo, ova osoba radila je 48,67% svoga radnog vremena na elementu 1. Njenu ukupnu plaću ćemo pomnožiti sa 0,4867 i dobit ćemo ukupni iznos koji iz plaće ove osobe ide iz elementa 1. I tako ćemo za tu osobu unositi što je radila na elementu 1. Moramo unijeti sve ove dokumente. Kod izvještavanja opravdavamo trošak. Da bismo trošak opravdali, moramo sa izvještajem o radu dokazati da je osoba radila toliki udio svoje plaće na ovom projektu, na ovom elementu. Prvo aplikaciju upisujemo o kojoj se osobi radi, upisujemo nekakve opće podatke naše udruge, upisujemo opće podatke te osobe i unosimo dokumentacijski dokaz izdatka. Dokumentacijski dokaz izdatka plaće je obračunska lista i izvješće o radu. Onda imamo dokumentacijske dokaze plaćanja, to su bankovni izvod i JOPPD obrazac. Ponavljam, ako nam je osoba ovaj mjesec radila na 3 ili 4 elementa na ovom projektu, morat ćemo ih unositi svakog pojedinačno. Ukupni zbroj bit će ukupno utrošeno po ovom SF projektu kod ovog donatora za ovaj mjesec, što smo već evidentirali u našoj tablici prihoda i rashoda. Ista ta osoba za isti mjesec, no na drugom elementu. Jednako tako unosimo i sve ostale troškove, direktne troškove budžetirane na ovom projektu. To može biti nekakav komad opreme koje je kupio možda čak i partner na ovom našem projektu. Opet naravno imamo dokumentacijski dokaz izdatka i dokumentacijski dokaz plaćanja.
Na koliko indirektnih troškova imamo pravo u ovom izvještajnom razdoblju, računa se samo, po ugovoru to je obično do maksimalno 15% ukupnih izravnih troškova osoblja. Ukupni izravni troškovi osoblja na ovom projektu u 3 mjeseca bili su ovaj iznos, ovaj postotak te fiksne stope za naše neizravne troškove, možemo knjižiti ovoliko ukupno potrošeno na indirektne troškove u ovom tromjesečju.